dvojica na glavi, podignuti korito kad mi dižemo ljestvu. Samo isto, puštaj, puštaj, puštaj. Ovo je jedna od vježbi koja se koristi u slučaju urušavanja. Odlično, bravo. Grad Zagreb je procjenom ugroženosti za svoje područje stavio potres kao prvi nekakav rizik. Shodno tome je započeo uopće ovaj projekt koji mi trenutno provodimo i mi se nadamo da potresa neće biti, ali ćemo biti spremni kao da će biti sutra. Spremnih za spašavanje u najkritičnijim situacijama trenutačno je 400 vatrogasaca, među njima ima i žena. U takvim situacijama pripremljeni smo već na to, tako da znamo da moramo biti smireni. Moraš opet otići, zoba dvije ruke, klekni. Možda su fizički slabije, ali i tekako važne. Šaljemo ih u sve jednako i onda ako se dogodi da slučajno ne mogu neke odraditi, kako se sad dogodilo, onda naravno zamijenimo ih, ali tretiramo ih sve jednako. Eto, ja nisam uspjela. A u najzahtjevnijoj vježbi spašavanja sudjelovao je i naš snimatelj, s kamerom u rukama. Žarkec, kako se osjećaš? Smet u oči. Čučni, diži, svi zajedno. Čučni. Ok, sad ova desna strana. Čučni, diži. Sve je završilo na društvenim mrežama. Si dobro poslikao? Je, ajde, jedno je za vas. Ajde. Pa ćemo poslati. Ovo će biti na Facebooku. A ovako obučenih vatrogasaca u Zagrebu bi do 2019. trebalo biti 600.